Prije 25 godina na pozornici Splitskog gradskog kazališta mladih zaigrao je kazališni sat. Predstava tekstopisca Jasena Boke osmišljena prema Čapekovu dijelu Kako nastaje kazalište. Najdugovječnija je to splitska predstava s čak 500 izvedbi. Jednostavna, edukativna, duhovita i mobilna predstava. Kazališni sat izvodio se na svim festivalima, od Istre do Kotora, u gradovima i malim mjestima. Mislim da je ideja pirandelizma, kazalište u kazalištu, na jedan fantastično dostupan način prikazana kroz ovu predstavu mladima. Drugi smo pronosili dobru energiju kroz igru. Jednostavno, baš ono što se kada njemački šauspiler, igrač, mi smo se jednostavno igrali. Mnogih više nema. Redatelja Banče Kljakovića, glumca Franka Strmotića i kostimografkinje Vide Tučan. Glumica Nada Kovačević jedina je sudjelovala u svim izvedbama. Počela sam ga igrati maloljetna, znači bila sam tiha, povučena pored starih kolega, učila se o kazalištu, učila se o glumi i evo doživila 500. izvedbu. Tekst je Jasen Boko pisao početkom Domovinskog rata. Dopisivao ga je na pokusima, glumci su improvizirali i dopunjavali. Predstava je kroz taj veliki niz godina rasla na svoj način, kroz mnoštvo improvizacija i svaki put bila nova, ponovo i ponovo zanimljiva. Predstava s novom postavom poučava o procesu nastanka drame, a kako izgledaju svađe na probama, o toj se temi i danas improvizira.